Još jedanput vas srdačno pozdravljam, dobrodošli na ovu, evo, rekao bih, mini seriju predavanja Čovjek i smisao postojanja. Pa prije nego što krenemo, vi možete ostati sjediti, ja ću uputiti jednu kraću molitvu Bogu, budući da se nalazimo u Božjemu domu, mislim da je ovo shodno mjesto i vrijeme da se pomolimo Bogu. Dragi naš nebeski Oče, zahvalni smo ti za ovaj dan koji je polako iza nas, što si nas čuvao. Hvala ti za život i za zdravlje koje si nam podario. Hvala ti, dragi Isuse, za vječni život kojeg si nam dao. I hvala ti za ovu prigodu i mogućnost da smo večeras mogli doći ovdje na ovo mjesto. I hvala ti za mir koji imamo. I pomozi nam Duhom Tvojim Svetim da se poučimo iz ovoga što budemo večeras proučavali. Neka tebi bude sve na slavu, a nama na korist. To te, Oče, molimo i zahvaljujemo ti u imenu Isusovom. Amen. Moja ideja je nekako da u ove četiri, dakle u ova četiri predavanja sa jednog filozofsko-egzistencijalno-teološkog pristupa malo razmišljamo zajedno o smislu života i ljudskoj potragi uopće za smislu. Ono što je činjenica, evo ovdje vidimo gore na zidu prvi slajd, svi mi dođemo na ovaj svijet kao djeca, kao male bebe i zanimljivo je da nitko od nas na ovaj svijet nije došao svojom slobodnom voljom, nitko nije imao pravo izbora hoću li se roditi ili neću li se roditi. Nitko nije imao pravo izbora čak hoće li biti djevojčica ili dječak, nismo imali pravo izbora od kojih roditelja ćemo se roditi, u kojoj državi ćemo se roditi, čak u kojem narodu ćemo se roditi itd. itd. I mogli bismo puno toga i puno toga nabrajati. Činjenica je da stvarno nekako kad se nalazimo u tom dobu djetinjstva, djetinjstvo samo po sebi je uglavnom lijepo. Većina nas, ja vjerujem da smo imali lijepa djetinjstva, možda manji dio nas nismo imali, ali djetinjstvo brzo prođe, dođe taj mladalački period, doba tinejdžerstva i tako dalje, i nekako kroz život dođe, čini mi se, brzo i polako s druge strane i brzo taj malo zreliji period života kada možda pođemo malo dublje razmišljati i propitkivati o smislu, značenju života, onoga što jesmo, otkuda potječemo, kamo idemo i u konačnici gdje ćemo završiti. Zato svi mi koji smo kršćani, ja uvijek volim naglasiti Bibliju, zajedničku knjigu svih nas kršćana, zajedničku knjigu svih nas kršćana, podvlačim to. I ovaj biblijski tekst zapisan u knjizi Patrijarha Joba, 14. poglavlje, 1. i 2. redak, kaže ovako: čovjek koga je žena rodila, kratka je vijeka i pun nevolja. Kod svijet je nikao i vene već, poput sjene bježi nezastajući. Evo, mi smo danas prije koji sat bili na Mirogoju, ispratili smo jednog našeg kolegu koji je, dakle, bio pastor. Mi kršćani govorimo i vjerujemo na privremeni počinak i često na grobnim mjestima možemo čuti čitanje ovog biblijskog teksta. I stvarno, zaista život brzo prolazi i čovjek koji je rođen, kratka je vijeka, pun nevolja i brzo prolazi. Kao što rekoh malo prije, kad smo djeca, još u djetinjstvu, tko će se baviti ovakvim temama, takvim razmišljanjima, radujemo se životu i tako to treba biti. I čini nam se kao da život gotovo da nikada neće proći. Ja znam, kad sam imao nekih 20-ak, 18 godina, 25 godina, kad bih čuo da netko ima 50 godina, wow, to je meni izgledao jako stara osoba. Danas ja kad sam već zakoračio 54. godinu života, znate da se životna dob i ljestvica gore stalno pomiče i pomiče. I kažem, nisu to baš neke visoke godine. Zašto? Zato što je u nama ljudima usađena, urođena želja da želimo živjeti. Ovaj biblijski tekst u psalmu 90. 10. reda kaže ovako: zbroj naše dobi 70. godina, ako smo snažni i 80, a većina od njih muka i ništavnost, jer prolazi brzo i mi letimo
odavle ili odlazimo odavle. I stvarno, kad pogledamo danas životnu dob ljudi, koliko god medicina i ostale znanosti napreduju i kaže se da je životni vijek čovjeka produžen, ali svako od nas koje, ne znam, u 70. godinama života i kad dođu 80. i 90. ili imamo želju i potrebu i dalje živjeti, još ako nas zdravlje služi, i ako su naši mili i dragi, svi dobro i s nama, naravno da želimo i dalje živjeti. Dobro je dok smo zdravi, dobro je dok zdravlje dobro služi i stvarno predivno je vidjeti sliku ovako razdraganih osoba u zrelijoj životnoj dobi, koje su nasmiješene, koje pokazuju super, sve ok, i koji pokazuju jedno zajedništvo, ljubav, razumijevanje. Međutim, ljudi se druže i ponekad možda kad ostanemo sami, jel se uhvatimo u jednoj ovakvoj poziciji? Da se uhvatimo za glavu i što konstatiramo? Konstatiramo, zaista život brzo prolazi. Međutim, koliko god život brzo prolazi, osnovno je pitanje ovo. Svi mi starimo, to je definitivno. Međutim, osnovno je pitanje je li svi mi sazrijevamo kroz godine starosti. Što biste rekli? To je poprilično značajno pitanje. Neumjetno svi starimo, biološki, ali je veliko pitanje je li kroz svoje životne godine starosti, je li istovremeno i sazrijevamo. Ja ću malo proći kroz jedan, evo, i povijesni period, ova misao, dakle, koja se bavila i pitanjem smisla života, mi znamo za prosvjetiteljstvo, je li tako, jedan povijesni period, dakle, koji otprilike se bavio ovim idejama, dakle, pokret u evropskoj filozofiji i kulturi, koji je sve nade polagao u prosvjećivanje, kao oblik, pazite sad ovo, usavršavanja ljudskog roda. S druge strane, pojavila se vjera u svemoć ljudskog uma. Mnogo toga se odbacilo što je nekad bilo u prošlosti, suprotstavljalo se tradiciji, kritizirala se prošlost, otpor predrasudama, dogmama i usmjerenost na praktična pitanja. Poznata je dakle izjava francuskog filozofa René Descartes, koji je rekao cogito ergo sum, što će reći sumnjam, dakle postoji, ili mislim, dakle postoji. Isto tako kad razmišljamo o poznatim književnicima i književnosti, Charles Dickens, dakle engleski književnik i pripovjedač iz 19. stoljeća, njegovo je poznato djelo Oliver Twist, vjerojatno svi smo čuli za njega, možda nam malo manje je poznato David Copperfield i tako dalje. Jedna njegova izjava je jako zanimljiva u kontekstu ovog našeg večerašnjeg promišljanja. On izjavio ovako: od svih oblika znanja do kojih možemo doći, spoznaja Boga i spoznaja o sebi svakako su najvažnije. Spoznaja Boga i spoznaja o sebi svakako su najvažnije. Poznati predstavnici egzistencijalizma, dakle tog filozofskog pravca koji se bavio promišljanjem o smislu ljudskog života, to jest smislu ljudske egzistencije, bili su dakle Søren Kierkegaard, danski filozof, Friedrich Nietzsche, Dostojevski i bilo ih je puno. Evo, tu vidimo slike, fotografije, neke od njih, a zasigurno jedan od poznatijih predstavnika ove egzistencijalističke misli je francuski filozof i književnik Albert Camus. Gledajte sad ovu njegovu izjavu. Kaže, doista postoji samo jedan filozofski problem, suditi o tome ima li ili nema smisla živjeti. Gledajte sad ovo. Malo kad razmišljamo o čovjeku kao, nazovimo je, živoj jedinci, živoj vrsti koja živi, egzistira na kugli zemaljskoj. Čovjek, Biblija kaže da je on kruna Božjeg stvaranja.
Čovjek je jedino biće na ovoj zemlji koje može razmišljati i zaključivati, dakle razmišljati od uzroka do posljedica. Jedino biće. I da jedno tako inteligentno, razumno biće postavi ovakvo pitanje, ima li ili nema smisla živjeti? Možda bismo mogli jednu ovakvu ideju filozofsku, jednu ovakvu nedoumicu, možda, ne znam da li ste nekad sami osobno razmišljali na ovaj način. Živit ću otprilike toliko i toliko godina i onda preračunamo koliko je to dana, pa onda preračunamo koliko je to sati, pa onda preračunamo koliko je to sekundi i onda izračunamo koliko puta ćemo dnevno one sveze na svojoj obući svezati, odvezati, koliko puta ćemo napraviti doručak, ručak, večeru i ne znam što sve već ne, koliko puta ćemo morati pročitati određenu knjigu da bismo izišli na ispit, da bismo ga završili, da bismo se zaposlili, da bismo radili i u konačnici što? Što nas na kraju čeka? Otprilike 2 nešto malo više metara sa metar širine i ne znam koliko dubine. Grobno mjesto. I možemo ovako možda pesimistički razmišljati, ima li smisla onda uopće živjeti, mučiti, raditi se, praviti, graditi, egzistirati. I sad gledajte što izjavljuje Albert Camus. Kaže on da čovjek ne može živjeti bez smisla života. Mi ćemo vidjeti, bavit ćemo se kroz ova naša predavanja, dakle sutra je jedna vrlo zanimljiva tema koja ima naslov privid smisla. Mi ćemo vidjeti zapravo što sve čovjek za čime može kroz život tako predano ići, za čime čovjek može tako predano stremiti, misleći da stvarno je realizirao i ostvario smislen život, a u stvari to nije. I zato Albert Camus kaže čovjek ne može živjeti bez smisla života. Gledajte, Albert Camus, mi znamo, on je bio, kao što rekao, francuski književnik, filozof i dobitnik je Nobelove nagrade za književnost 1957. godine. Međutim, kad gledamo njegov način razmišljanja, promišljanja života, vidjet ćemo da proizilazi jedan poprilično veliki pesimizam. Jedan, rekao bih, gigant svjetske književnosti, dakle ruski književnik Lav Nikolajević Tolstoj, za kojeg je engleska književnica Virginia Woolf tvrdila da je najveći romanopisac svih vremena, dok je isto tako poznati engleski književnik James Joyce izjavio za njega da, kaže, on nije nikad dosadan ni glup, kaže, nikada umoran, pedantan ili teatralan. Znači, toliko je bio briljantan njegov književni opus, njegovo stvaralaštvo. Isto tako njemački književnik Thomas Mann također imao velike komplimente za Lava Tolstoja. I pazite sad, Lav Tolstoj, što se zapitao? Postoji li u mom životu takav smisao koji ne nestaje s neizbježnom smrću? Nije li ovo pitanje za sve nas? Postoji li u mome životu takav smisao koji ne nestaje sa neizbježnom smrću? Da kako kad razmišljamo o ovakvim i sličnim pitanjima, možemo imati velike, velike nedoumice, a one su samim tim veće ako smo možda po svojoj vokaciji ateisti, agnostici, i jednostavno ne možemo pojmiti tu jednu duhovnu realnost i duhovnu stvarnost. I naravno da je opravdano pitanje tko će nam pomoći. Jel se sjećamo profesora Baltazara? Profesor Baltazar, sjajni lik iz zagrebačke škole crtanog filma. I znate, svi vi koji ste gledali ove crtiće, uvijek se pojavi nekakav problem i nema rješenja, ali onda se pojavi profesor Baltazar i ima rješenje za problem. Treba li nama možda profesor Baltazar? Tko će nama pripomoći u razrješenju ovakvih i sličnih problema?
Kada razmišljamo o nama ljudima koji danas stvaramo, izgrađujemo, pravimo zaista vrlo složene instrumente, strojeve, koliko god da stroj sam po sebi je složen i kompliciran, što mislite, bi li bilo opravdano postaviti jedno ovakvo pitanje? Može li ovaj gore stroj koji vidimo, može li on sam po sebi objasniti svoju svrhu? Bez obzira koliko je složen kao stroj, bez obzira koliko je elektronike u njega ugrađeno, bez obzira koliko umjetne inteligencije je u njemu ugrađeno. Što biste vi pomislili o meni ako bih ja rekao, ovaj stroj može sam objasniti svoju svrhu i onda ako ubacimo u njegovo računalo masu podataka, je li bi on bio u stanju objasniti svrhu svog postojanja? Možda bi nam već malo bolje mogao pomoći radnik koji radi na tom stroju. Je li tako? Radnik koji radi na tom stroju zasigurno već bi nam puno bolje mogao pomoći u tom. Jer radnik možda proizvodi različite proizvode na tom stroju koji mogu biti ovakvi ili onakvi, ovisno već o tomu zašto je stroj namijenjen. Ali u konačnici, što bismo rekli? Tko će nam dati najbolji opis, najtočnije podatke, kakva je svrha i namjena tog stroja? Što bi rekli? Evo, pomozite mi. Je li tako? Onaj koga je zamislio, onaj koga je stvorio, onaj koga je projektirao i onaj ko je radio u njegovom stvaranju, konkretno. Svaki stroj, svaki uređaj, koliko god da je sofisticiran, koliko god da je složen, nastao je u umu koga? Svog tvorca. Definitivno. Naravno, profesor Baltazar je onako jedna, rekao bih, šaljiva poruka svega ovoga, ali na jedan vrlo, rekao bih, plastičan i slikovit način zapravo opisuje ono čime se mi večeras bavimo. Abraham Harold Maslow, dakle, on je poznati američki psiholog, teoretičar pokreta za ljudske potencijale i osnivač je škole unutar suvremene psihologije koja je poznata pod imenom humanistička psihologija. I gledajte, on je, dakle, njegovo poznato djelo koje je izišlo 1954. godine pod naslovom Motivacija i ličnost. I sad gledajte, on je, dakle, tvorac ove takozvane piramide, kako ćemo je nazvati, piramide vrijednosti koje čovjek treba realizirati u svome životu ili s druge strane potreba. Piramida potreba koja će pomoći čovjeku da se osjeti realiziranim u svome životu. I on je dolje na dnu ove piramide stavio fiziološke potrebe. To je potreba za hranom, za vodom, spavanjem, svim onim što svako od nas i ljudi, ali i od životinja ima. S druge strane, stavio je potrebu za sigurnošću. Naravno, potreba za sigurnošću je jako bitna. Jedna od najvećih vrijednosti i doprinosa svakog pojedinca ljudskom rodu je vrijednost mira. I nije uzalud ustanovljena između ostalog i Nobelova nagrada za mir. Jer ako nema mira, teško da može biti progresa u bilo kojem razvoju ljudskog društva. Zatim, ljubav i pripadanje. Svakako. Vi ćete nerijetko sresti možda pogotovo starije osobe kada su možda, ne znam, stjecajem životnih okolnosti prepušteni sami sebi da ostanu, možda negdje u domu za umirovljenike ili ne znam gdje, zaboravljeni od svoje djece, rodbine, ili možda žive same. Jedan od najvećih problema, znate koji je? Osjećaj
nepripadnosti i usamljenosti. I znanstvenici su pokazali znanstveno da osobe koje imaju taj problem usamljenosti, da su podložnije i bolestima i da njihov životni vijek je jednostavno kraći. Zato što nas stvoritelj koji nas je stvorio, a mi kršćani vjerujemo da je to Bog stvoritelj, stvorio nas je kao društvene osobe, socijalne osobe koje trebaju društvo istovremeno i primati od društva i davati društvu. I oni stavio ovdje poštovanje. Svako od nas ima svoj dignitet i svoje poštovanje. I trebamo jedni druge međusobno poštivati. I na vrhu je stavio samo aktualizaciju. Što je zapravo samo aktualizacija? To je ono što smo u početku rekli, završiti školu, izučiti nekakav zanat, umjetnički se izražavati, već bez, s obzirom na ono što imamo kao darove ili talente, i samo aktualizirati se u svome životu, i to nam daje jedan osjećaj vrijednosti i ispunjava nas istovremeno osjećajem zadovoljstva i sreće. I sad gledajte ovo, pronaći pravi smisao života znači pronaći razlog zbog kojeg postojimo. Imati jasan cilj u životu te znati u što ulagati svoj trud. Mogu li ljudi doista pronaći pravi smisao života? Moguće je dakle da je raspitivanje o smislu života na neki način trajna mogućnost za čovjeka, da je to dio onoga što nas čini stvorenjima kakvi jesmo. Patrijarh Job u Starom Zavjetu poteže to pitanje jednako uporno kao i već spomenuti Jean-Paul Sartre. Svi vi koji čitate Bibliju znate sa kojim egzistencijalnim problemima se susreo Job i normalno da je opravdano postavljao jedno pitanje, ima li uopće smisla živjeti s obzirom na sve ono što ga je snašlo. S druge strane, ovaj gospodin zove se Viktor Emil Frankl. On je bio poznati neurolog, psihijatar, utemeljitelj logoterapije i egzistencijalne analize. Ono što je zanimljivo za njega, sam je nažalost preživio strahote koncentracijskog logora u Drugom svjetskom ratu. I gledajte što je on izrekao. U svakom ljudskom biću postoji duhovna dimenzija koja stremi ka smislu i svrhovitosti. Te ako ona nije zadovoljena, čovjek svoj život i aktivnosti doživljava besmislenim, pa se u težim oblicima odlučuje i na samoubojstvo. I sad gledajte vrlo zapanjujuće podatke do kojih je on došao. Dakle, na jednom američkom sveučilištu podvrgnuto je 60 studenata koji su pokušali istraživanju, dakle podvrgnuto 60 studenata i oni koji su pokušali samoubojstvo, 85% izjavilo da su to učinili zato što im se činio život besmislenim. Pazite sad ovo, riječ je o studentskoj populaciji. To su mladi ljudi koji po zakonu prirode života bi trebali biti puni života, želje i potrebom za životom i za samoostvarenje. I 85% njih je razmišljalo da počini samoubojstvo zbog čega? Jer im se činio život besmislenim. I kaže najvažnije međutim da je 93% tih studenata koji su patili od očitog nedostatka smisla života bilo aktivno u društvenom životu, da su to bili dobri studenti koji su imali i dobre odnose sa svojim obiteljima. Dakle, nisu to bile osobe koje su bile prazne života, koje su imale promašen život, neostvarene ciljeve, nego jednostavno imali su i društveni ispunjen život, dobre obiteljske odnose, ali smisao života im je falio. I sad gledajte ono što sam već rekao, što je Abraham Maslow gore stavio na vrh svoje piramide, dakle to samo ostvarenje, onda će se reći glazbenik mora stvarati glazbu, slikar slikati, pjesnik pisati, ako na posljedku želi biti u miru sam sa sobom. Ovo je zanimljiv jedan naš slikar, zove se Zvonimir Mihanović, ne znam jeste čuli za njega. Jako zanimljiv je zbog čega? Vidjet ćete malo njegove
motive koje on slika. Ovo je jedna, dakle, od svjetski najpoznatijih galerija koja se bavi, dakle, prodajom umjetnina, Findlay galerija, dakle, i on je ponudio ekskluzivni ugovor gospodinu Mihanoviću i na taj način ga je lansirao na svjetsko tržište. Njegove slike dostižu enormne iznose. Prodaju se čak do 50.000 dolara. I sad gledajte, ovaj vlasnik, dakle, galerije, što je izjavio? Kaže, moderan, nemiran čovjek treba duhovni mir, a tvoje slike su priča o miru. I sad zapazite koje motive zapravo slika Zvonimir Mihanović. Ste vidjeli nekad ovakav motiv? Ako odemo u Dalmaciju, u Istru, na otoke, zapravo on to upravo tamo crpi svoju umjetničku inspiraciju i to slika. Sam je Dalmatinac. Gledajte, ovo su njegovi motivi, njegovi slika. Kako djeluju na vas ove slike? Recite slobodno. Smirujuće, jel tako? I sad pokušajmo se samo tamo premjestiti u stvarnost, u jedan ovakav ambijent. Gdje sjedite, pokušajte sebe zamisliti negdje gdje sjedite onako oslonjeni na zid, u sjeni, u hladovini, ispred vas polako pučina, blagi povjetarac i onda pogled na ove prekrasne motive. I sad gledajte, njemu su postavili pitanje, kaže, kako objašnjavate toliko oduševljenje bogatih Amerikanaca vašim slikama? I recimo, ovaj gospodin, ova kompanija zove se Kerrville, jel? Ona je jedna od najvećih američkih kompanija koja se bavi, dakle, prodajom žitarica, soje, čokolade i tako dalje. Ima na tisuće i tisuće zaposlenika i vlasnik ove galerije, ove kompanije, gledajte, u sklopu svoje poslovne zgrade, dakle, napravio je sebi jedan prostor za galeriju gdje se nalazi samo kauč, stolić, stolac, vrata su zvučno izolirana i kaže on da dnevno nekoliko puta odlazi u tu galeriju, sjedne na kauč, uzme piće i tamo provede 15 do 20 minuta promatrajući njegove slike, koje ga odmore više nego da je 15 dana proveo na odmoru na Bahamima. Kaže, možda je to nostalgija, potraga za nečim izgubljenim, bez čega se ne može živjeti. I onda je bilo postavljeno pitanje Zvonimiru Mihanoviću, kako on traži tu svoju inspiraciju, kako slika njegove slike i kako zapravo nastaju. I onda on rekao da jednostavno putuje tako tim krajolicima i jednostavno zapaža oko sebe tu ljepotu, te smirujuće motive. I onda pazite njegovu zadnju rečenicu što je rekao ovdje crnim vidimo. Čovjek, debelo bold crnim, čovjek ne može živjeti samo u materiji. Mora priznati da postoji metafizika i duhovnost. I sad gledajte, jedno vrlo praktično pitanje. Ok, nitko od nas nema tisuće, stotine tisuće dolara, niti kuna, ali nije li opravdano jedno pitanje, kakva je to potreba čovjeka da je spreman izdvojiti 50, 100, 150 tisuća, možda 200 tisuća dolara za jedno obično ulje na platnu, veličine, ne znam, 60 sa 30, nije bitno. Potreba za čime? On je sam rekao, postoji metafizika, postoji duhovnost. Ovaj vlasnik kompanije Kerrville 15 do 20 minuta ostavi sav svoj posao i ode, sjedne u kauč, uzme neko piće i gleda slike. Zašto? Zato što u čovjeku postoji potreba za nečim što je izvan samog opipljivog materijalnog.
I Thomas Eliot, dakle, jedan od najpoznatijih europskih pjesnika, pisaca 20. stoljeća, također dobitnik Nobelove, Goethove nagrade, govorio je o tome i govorio je da u čovjeku postoji nešto što ga tjera da traži nešto izvan ovog opipljivog. Ovo je fotografija Aristotela Onazisa, vjerojatno svima nama poznati grčki bogataš, veliki brodovlasnik. Znate da je on svojevremeno po preminuću Johna Kennedyja oženio njegovu udovicu, Jacqueline Kennedy. Dakle, čovjek stvarno koji je kotirao u ono vrijeme u vrlo, vrlo visokom društvu. Izuzetno bogat čovjek. I znate što on rekao? Kad je postigao svo bogatstvo, kad je bio vlasnik toliko brodova i jednostavno materijalno nije znao što je imao, kaže on, dok težite za novcem, nekako to ima nekakvog svog smisla. Ali, parafraziram, kad to postignete, novac, taman da je cijeli novac ovog cijelog svijeta, ne daje vam tu ispunjenost i ne daje vam smisao i svrhu. Postoji praznina. Zanimljivo. A o toj praznini najbolje je progovorio Blaise Pascal, sjajni francuski matematičar, filozof i fizičar. I on je, dakle, poznat po tomu, možda se sjećate iz povijesti škole, da je već 1647. godine započeo mjerenje tlaka u atmosferi i otkrio je, dakle, određene zakonitosti. Međutim, gledajte što je Blaise Pascal izjavio. U srcu svakog čovjeka postoji praznina koju može ispuniti samo tko? Bog. U srcu svakog čovjeka postoji praznina koju može ispuniti samo Bog. A o tome Bogu gdje ćemo bolje naći izvještaj i zapis nego ovdje. Ponavljam, zajednička knjiga Biblija, zajednička knjiga svih nas kršćana. I gledajte sad u postanku, 3. poglavlje, 23. i 24. reda kaže ovako. Zato ga Jahve Bog istjera iz vrta Edenskoga da obrađuje zemlju iz koje je uzet. Istjera dakle čovjeka i nastani ga istočno od vrta Edenskog. Pa postavi kerubine i plameni mač koji se svjetlucao da straže nad stazom koja vodi k stablu života. Mi znamo da je ovo biblijski izvještaj kad su Adam i Eva bili u Edenskom vrtu. I onog dana, onog trenutka kad su Adam i Eva sagriješili, odlučili iskoristiti svoju slobodnu volju i na taj način pokazati neposluh svome Bogu, od tada do dana današnjega postoji praznina u ljudskim srcima. Od tada do dana današnjeg postoji praznina u ljudskim srcima i nažalost, od tada do danas postoje različite krive filozofije, mišljenja, učenja i o tome tko smo, što smo mi. Evo jedna od najpoznatijih, nažalost, teorija evolucije koju je Charles Darwin, dakle, mogu reći otac joj je bio, i do dana današnjega, pazite, u 21. stoljeću, i vjerujte mi, ako bude svijeta i vijeka i u 22. stoljeću, ljudi će vjerovati u jednu takvu, nažalost moram reći, besmislicu. Besmislica. Ovaj gospodin zove se Michael Denton, dakle u svojoj knjizi, dakle, teorija evolucije, dakle, on govori, dakle, da zaključuje da teorija evolucije više nalikuje nekom postulatu srednjovjekovne astrologije nego ozbiljnoj znanstvenoj teoriji. To dakle govori o krizi teorije evolucije. I pazite, danas znanstvenici koji pošteno razmišljaju činjenično, a istovremeno znanstveno, uviđaju da teorija evolucije je ispraznost. I pazite njegovu misao.
da to više nalikuje nekom postulatu srednjovjekovne astrologije, nego ozbiljnoj znanstvenoj teoriji. I ono što smo rekli, tko nama može otkriti smisao i svrhu našeg života? Upravo onaj koji nas je stvorio, a to je naš Bog stvoritelj. I gledajte, ovaj tekst u Jeremiji 29.11 kaže ovako: jer ja znam svoje naume koje s vama namjeravam. Riječ je Jahvina, naume mira, a ne nesreće, da vam dadnem budućnost i nadu. Najveća potreba svakog ljudskog bića na ovoj zemlji, uz sve one potrebe koje Abraham Maslow stavio u onoj svojoj piramidi, potreba je potreba za mirom. Vi možete imati milijune, milijarde, možete imati bogatstvo ne znam koje, ali istovremeno možete ne imati mir. Ako nemate mira u dubini svog bića, uzalud sve. I zato gledajte, ova dva teksta, prvi u psalmu 62. drugi redak kaže ovako: samo je u Bogu mir dušo moja, samo je u njemu spasenje. I sljedeći: samo je u Bogu mir dušo moja, samo je u njemu nada moja. S jedne strane je mir, a s druge strane nada. Koliko mladih ljudi u besmislu svog života izgubi i smisao i nadu i nema mir? I što se onda nameće kao jedino rješenje i izlaz? Oduzeti sebi život. Kakva katastrofa! Jeste zapazili, 85% studenata je razmišljalo, 93% njih uspješni studenti, socijalno angažirani, imaju dobre društvene odnose, imaju kvalitetne obitelji, ali nisu imali ovo i razmišljali su o samoubojstvu, nažalost. Meni je jako drag ovaj pjevač, Đorđe Balašević, jedna njegova fantastična pjesma, pazite ove riječi: život je more, pučina crna, po kojoj tonu mnogi što brode. Nije mi srce plašljiva srna, ja se ne bojim velike vode. Lome me vali, nose me struje, oseka sreće, a tuge plima, šiba me nebo, bit ćemo luje, ali još se ne dam i još me ima. Ujutra rana plaše me senke minulih dana, sećanja mutna kao u laži, kao u snu. Ipak se borim, ipak se nadam, sve manje letim, sve više padam i sve su jače ruke što me vuku dnu. Može li biti ovo pjesma mnogih ljudi u ovome svijetu? Činjenica je da je ovaj život težak i bremenit. Definitivno je to činjenica. Ali, dragi moji, mi, ako poznajemo tko je naš stvoritelj, ako poznajemo Božje naume za nas, ako poznajemo našeg spasitelja Isusa Krista, kako onda ne bismo imali ovaj mir koji je zapisan u Ivanovom evanđelju 14. poglavlje 27. redak, koji kaže ovako: mir vam ostavljam, mir vam svoj daje. Ne daje vam ga kao što ga svijet daje, neka se ne plaši srce vaše i neka se ne boji. Evo, moja je želja da ovo stvarno bude iskustvo svih nas i da mi, ja vjerujem da smo pronašli smisao svoga života i da drugima u ovome besmislenom sustavu vrijednosti, u ovom često, rekao bih, besmislenom svijetu, da mnogim ljudima koji lutaju, koji traže, a ne nalaze, da im ponudimo tu nadu mira i smisao pravi koji se nalazi jedino u našem Bogu stvoritelju. Hvala vam lijepa za večeras.